Prezren biješe, odbačen od ljudi. Čovjek boli, vičan patnjama. Za naše grijehe probodoše njega. Za opačine naše njega satriješe. Evo, jaganjca Božjeg, koji uzima grijehe svijeta. I ako mu dopustim, ako ga volim, Ako ga slijedim, Može uzeti moje grijehe, Moje tuge. Moje boli. oprostiti moju prošlost. kao što u Adamu svi umiru, tako će u Kristu svi oživjeti. Moj otac. I moja majka. Moja sestra. Moji preci, Moja obitelj. Svi oni će oživjeti. u Kristu Isusu pronašao sam novi život. Pronašla sam novi život. U Isusu Kristu imam novi život. Aleluja. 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 Kralj nad kraljevima. Gospodar nad gospodarima. Najboljeg prijatelja. I on će kraljevati u vijeke. I on će kraljevati u vijeke vjekova. Aleluja.